Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Ostanite s nama i doznajte koje su vijesti dana. Vlada je na današnjoj sjednici usvojila odluku o visini osnovice za obračun plaća državnih dužnosnika, koja će se povećati za 83,45%, dok će predsjednicima Republike, Vlade i Sabora plaća narasti za oko 70%. Kako jučer je potvrđeno, nova školska godina po odluci Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih donosi kasniji početak nastave, ali i manji broj školskih praznika tijekom nastavne godine. Učenici složni, treba ih biti više. S obzirom da sam srednjoškolac, mislim da bi trebali biti duži malo, jer smo zaslužili više odmora. Vukovarska gradska vlast je ove godine osigurala novac u proračunu za bespovratna sredstva u poljoprivredi. Potpore ostvarilo 49 poljoprivrednika kojima su danas uručeni ugovori. Iz policijske uprave Vukovarsko-Srijemske izvijestili su da je 67-godišnjak iz Gunje jučer pao s krovišta obiteljske kuće 45-godišnjakinje u Bošnjacima prilikom saniranja štete nastale u nedavnom nevremenu. Zadobio je teže ozljede. Vlada je na današnjoj sjednici usvojila odluku o visini osnovice za obračun plaća državnih dužnosnika, koja će se povećati za 83,45%, odnosno na 947,18 eura bruto, dok će predsjednicima Republike, Vlade i Sabora plaća narasti za oko 70%. Osnovica godinama nije mijenjena, u međuvremenu su stvoreni preduvjeti za gospodarski rast, investicijski kreditni rejting, povećanje plaća u privatnom sektoru i državnim i javnim službama, praktički u svim mogućim segmentima. Na početku trećeg mandata vrijeme je da se adresira i pitanje državnih dužnosnika, a ministar Habijan ima zadaću da do kraja godine predloži cjelovito rješenje uređenja dužnosničkih plaća, rekao je uvodno predsjednik Vlade Andrej Plenković. Od listopada 2016. do danas kumulativna inflacija iznosila je 29,8%. Prosječna sveukupna neto mirovina povećana je za 61%, medijalna neto plaća za 71%, prosječna neto plaća za 77%, a minimalna neto plaća za 103%, naveo je pak ministar Habijan, dodavši kako istodobno dužnosničke plaće nominalno nisu povećane. Usklađivanjem osnovice bi se omjer otprilike vratio na one omjere koji su vrijedili 2016. godine, rekao je Habijan. Povećanje osnovice koštat će državu 9,9 milijuna eura godišnje, odnosno za ovu godinu će se izdvojiti 4,1 milijun eura, što je osigurano u državnom proračunu. Povećanje je danas u Vukovaru komentirao i saborski zastupnik i šef Domovinskog pokreta Ivan Penava. Nakon što su povećane plaće u državnom i javnom sektoru, kad smo dobili disproporciju, znači situaciju da čelnici tijela, dakle ministri primjerice, budu 30. po rangu u plaćama u toj strukturi, jasno je bilo da je to nemoguće i neodrživo, zapravo neracionalno i nesvrsishodno iz aspekta i odgovornosti i ekspoziture sebe i svog privatnog života prema van. Znači, apsolutno u tom smislu svi ćemo se složiti da prvi u hijerarhiji mora biti prvi u hijerarhiji po svemu, pa tako i po primanjima, i apsolutno mislim da je to taj korak bio nužan i da se moralo ići u tom smjeru. Kako smo jučer i izvijestili, nova školska godina po odluci Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih donosi kasniji početak nastave, ali i manji broj praznika tijekom nastavne godine. Podsjetimo, nastava tako počinje 9. umjesto 2. rujna, ali će i završiti 7 dana ranije, odnosno 13. lipnja. Naš Filip Knezović provjerio je što odluci misli struka, ali i učenici. Ravnatelji, učenici, profesori, ali i roditelji dočekali su odluku o novom kalendaru za predstojeću školsku i nastavnu godinu. Svatko će pronaći neku manu novom rasporedu nastave ili pak će mu nova odluka Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih odgovarati.
No među građanima vlada konsenzus. Učenici zaslužuju više odmora i praznika. S obzirom da sam srednjoškolac, mislim da bi trebali biti duži malo jer smo zaslužili više odmora. Smatram da bi trebali biti nešto duži kako bi se stigli što više pripremiti i odmoriti za nadolazeće aktivnosti i školske zadatke. Djeca više odmore, mi roditelji odmorimo, više mora, više putovanja. S druge strane, struka ne vidi preveliki problem u izmjeni kalendara školskih praznika. Ako bi to gledali sa aspekta možda nekakvih klimatskih promjena, to ima nekog smisla. Jel? Znači jednostavno vruće nam je u 6. mjesecu, vruće nam je u 9. mjesecu i škole koje nemaju klime i slično tu imaju dosta problema. Ruščić ističe kako je važno da učenici koji nisu maturanti imaju zakonskih 175 radnih dana i da za maturante imaju njih 160. No problem se nadzire kod škola koje su poprilično aktivne i van nastavnih dana i aktivnosti. Sad je vrlo malo prostora iza toga, s obzirom na neke aktivnosti koje škole provode od, ne znam, kad su Vinkovačke jeseni, kad imate dan otvornih vrata, karijerni dan, recimo dan robotike i slično, tu ćemo se morati malo drugačije ponašati, jer neće biti vremena za sve te aktivnosti da se odrade u nekakve neradne dane. Vrijedi istaknuti kako je inicijativa za kasnije početkom školske i nastavne godine stigla iz redova dalmatinskih županija. Donesenu odluku o drugačijem školskom rasporedu i praznicima pozdravlja i resorna pročelnica Vukovarsko-srijemske županije. Nama to odgovara i nije uopće problem, pogotovo sad u vrijeme ovih velikih vrućina. Mnogi roditelji su komentirali da je to u redu. Mustapić Karlić smatra kako ukidanje jesenskih praznika neće nikome naštetiti zbog kasnijeg početka. Učenici će na taj način zadržati kontinuitet, a na ruku im idu, dodaje pročelnica, i nešto kraći uskršnji praznici. To će na kraju rezultirati s tim da nam škola završit će ranije, odnosno 13.6. 13. lipnja, i to isto smatram primjereno. Ako je suditi prema rezultatima ovogodišnje mature, kraći praznici dobro će doći maturantima koji će na raspolaganju imati više radnih dana kako bi sladili gradivo. Pogotovo se to odnosi na maturante strukovnih škola koji ove godine nisu ni malo briljirali. Nešto više od 50% učenika palo je državnu maturu. Strukovne škole nikad ne briljiraju na državnoj maturi zato što ta matura nije njima ni prilagođena baš previše. Znači državna matura je više prilagođena, ja bih rekao, gimnazijama i školama koje, kako bih rekao, učenici sami po sebi svi idu dalje na fakultete. Vinkovačka tehnička škola s rezultatima nije imala problema. Od 120 učenika samo 4 maturanta nisu izašla na ispite državne mature. Problema nije bilo niti prilikom upisa koji se bliže svome kraju. Ostaje jesenski rok koji će se održati početkom kolovoza. S obzirom smo najveća škola u županiji i mi najviše upisujemo. Mi upisujemo 10 razreda, znači ove godine smo imali 204 mjesta. Upisali smo sad u ljetnom roku 199 mjesta. Ostalo nam je znači jedno mjesto u elektroničarima, mehaničarima, znači trogodišnje zanimanje. Imamo 4 mjesta u računalnom strojarskom tehničaru u četvrogodišnjem zanimanju. Ukoliko ostane koje prazno mjesto, neće se žaliti. Upisani su svi razredi, dovoljno je učenika upisano, stoga se zadovoljstvo ljetnim rokom ne krije u tehničkoj školi. Stigli su i okvirni podaci upisa u srednje škole na razini županije. Svoja mjesta očekivano su popunili Vinkovačka gimnazija te zdravstvena veterinarska škola Andrija Štampar Vinkovci. No bilo je i nekih pozitivnih iznenađenja. Iznenađenje upisa po dobrome je svakako ekonomska škola Vukovar, koja je sa novim smjerom farmaceutski tehničar polučila jako dobar upis, i to je nešto što je dobro. Učenici su prepoznali i nove programe koje su škole prezentirale, a dobili smo ekskluzivu o novitetima u tehničkoj školi Ruđera Boškovića. Zajedno s radioamaterskim klubom Vinkovci i Osječkim Feritom pokreću jednu zanimljivu inicijativu. Uspostave prvog svemirskog komunikacijskog centra koji bi trebao biti kod nas ovdje u školi. Poslije će biti više informacija, mi ćemo se obratiti medijima inače, jer trebat ćemo i podršku i organizacijsku, vjerojatno i novčanu i tako dalje, ali u svakom slučaju htjeli bi na ovom geografskom prostoru da budemo prvi koji će recimo uspostaviti komunikaciju sa našim prvim satelitom koji je već trebao ići u svemir. Plan je da se s inicijativom krene u rujnu. Nova školska godina donijet će nam mnoge zanimljive inicijative koje će zasigurno biti uspješno realizirane.
Unatoč manjku praznika, učenici će imati sasvim dovoljno vremena za odmor, razne inicijative, učenje i sladavanje školskog gradiva. I sa sljedećom temom ostajemo kod učenika. Kroz projekt Znat je fora 2 u Vukovaru je zaposleno 30 pomoćnika u nastavi koja su pružala uslugu pomoći za 38 učenika u 7 vukovarskih osnovnih škola. Projekt se privodi kraju u kolovozu ove godine, a na završnoj konferenciji istaknuto je da je ukupan iznos projekta nešto više od 220.000 €. Iznos od 95% financiran je iz Europskog socijalnog fonda, dok je preostalih 5% financirao grad Vukovar u iznosu od 11.000 €. U osnovnoj školi Siniše Glavaševića prošle školske godine imali su 4 asistenta za 4 djece s teškoćama. Iskustva su odlična. Asistenti su oni koji već više godina kod nas rade. Dakle, novac iz različitih projekata, ali to za školu manje znači tko financira. Važnije nam je tko su ljudi koji nam ulaze u razred i koji se brinu o djeci. Jer asistenti su ti koji rade s djecom i pomažu im da se lakše integriraju u školski sustav, a napredak na djeci vidljiv je iz godine u godinu. Oni su zadovoljni, oni napreduju, oni su veseli i sretni, što je najvažnije. Njihovi uvjeti se učenja, ajmo reći, približavaju onima koji imaju djeca koje nemaju nikakvu teškoću. A obično su ti koji dobiju asistente djeca koji imaju višestruke teškoće, dakle zdravstvene, intelektualne i tako dalje. Putem projekta Znat je fora 2, faza 6, grad Vukovar osigurao je pomoćnike u nastavi i stručne komunikacijske posrednike učenicima s teškoćama u razvoju u prošloj školskoj godini. Ukupna vrijednost projekta je bila oko 220.000 €, od kojih je 209.000 ide iz Europskog socijalnog fonda, a ostalih 5% je iz proračuna grada Vukovara. Projektom je zaposleno 30 pomoćnika u nastavi za 38 djece s teškoćama u razvoju u svih 7 vukovarskih osnovnih škola, istaknula je voditeljica projekta na završnoj konferenciji. Dodala je da je važnost projekta višestruka, ne samo za obrazovni sustav, već i za društvo u cjelini. Uključivanjem pomoćnika u nastavi povećala se socijalna uključenost i integracija djece s poteškoćama u razvoju u odgojno-obrazovni sustav, ali što je bitnije, pridonijeli smo izgradnji boljeg društva, društva koje prepoznaje i koje poštuje različitosti. I u kojem su sva djeca jednako vrijedna i jednako dobra. Djeci s teškoćama potrebni su asistenti u nastavi i ta potreba na razini grada ne prestaje. Uloga prijavitelja projekta je ukazivati u resornom ministarstvu na taj problem kako bi se asistenti osigurali i za buduće razdoblje, istaknuo je zamjenik vukovarskog gradonačelnika. Mi kao grad Vukovar smo odgovorni i uvijek brinemo da na svakom pozivu se prijavimo, da sve bude tehnički i administrativno korektno kako bi osigurali sredstva za svu djecu koja imaju uvjete. Poučeni iskustvom iz projekta Zaželi, koji nakon nekoliko jednogodišnjih intervala sada traje 3 godine, u gradu Vukovaru nadaju se da će država na sličan način znači i rješenje za asistenta u nastavi. Može biti financirano iz europskih sredstava, ali i kako bi trebalo biti neki sigurnost, neki kontinuitet. Za grad Vukovar nije upitno prijavljivanje za projekt i za iduću školsku godinu, istaknuo je Sušac. Što se tiče grada Vukovara, odjela i Vukovarske razvojne agencije, 100% ćemo se prijaviti, a s obzirom na dosadašnje iskustvo, našu agilnost, našu ispravnost, vjerujem da ćemo i sljedeće godine imati projekt Znat je fora 3. Dodajmo da su partneri na projektu Znat je fora 2 bile osnovne škole na području grada Vukovara, dok je tehničku potporu pružila VURA, gradska razvojna agencija. Ostajemo u Vukovaru, čija je gradska vlast i ove godine osigurala novac u proračunu za bespovratna sredstva u poljoprivredi. Na javni poziv koji je sadržavao 13 mjera prijavilo se 56 nositelja poljoprivrednih gospodarstava. Potpore je ostvarilo 49 poljoprivrednika kojima su danas uručeni i ugovori. Maksimalan iznos sufinanciranja po podnositelju bio je 6.600, a minimalni 130 €. Postotak sufinanciranja ovisno o mjerama iznosio je 50 do 70%.
Iako su grad i gospodarstvo im je naslonjeno na proizvodnju, trgovinu i druge grane, gradska vlast kroz program bespovratnih potpora nije zaboravila ni one koji egzistenciju ostvaruju od agrara. Dakle, već 10 godina koliko primjenjujemo ovu mjeru, od 56 poljoprivrednika, 49 njih je dobilo mjere. Maksimalan iznos po poljoprivredniku 6600 eura. Postotak financiranja, ovisno o mjerama, iznosio je 50 do 70%. Dobili smo 5800 eura. Ono što mora naglasiti, mi skoro svake godine dobijamo potpore od grada. Bavimo se 10 godina preradom voća u domaće pekmeze i pčelarstvom. Dobio sam sredstva nekakvih 500 eura i zahvaljujem se na tome gradu Vukovaru. Svake godine povećavamo tu kvotu koka nesilica koje nesu između 2 godine i 3 godine, tako da tih 100 koka ja dodatno dopunjavam na ovakav način. Ovo su tek dvije priče onih koji su ostvarili potpore i javili se na javni poziv grada Vukovara koji je sadržavao 13 mjera. Vrlo dobar odaziv, mjere su čitava je paleta, dakle tu alata, mehanizama koji se nude od pokrivanja troškova za staklenike, plastenike, edukacije, košnice i ostalu opremu, tako da doista navodnjavanje i da ne idem sada kroz te mjere jer je doista opširan taj program. Ono što je važno, kako navode u gradu Vukovaru, je pomoći male proizvođače u jačanju njihovih kapaciteta. Jednostavno kako bi promovirali i zapravo na neki način integrirali cjelokupnu politiku koju smo prošli tjedan imali kroz dodjeljivanje certifikata proizvoda hrvatskog seljaka. U gradskom proračunu za program bespovratnih potpora izdvojeno je nešto više od 130 tisuća eura. Dnevnik nastavljamo s nelijepim vijestima. Iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske izvijestili su da su jučer, malo prije 15 sati, zaprimili dojavu o padu muškarca s krova u Bošnjacima. Policijski službenici su na mjestu događaja obavili očevid, kojim je utvrđeno da je 67-godišnjak iz Gunje oko 14 sati i 50 minuta pao s krovišta obiteljske kuće 45-godišnjakinje prilikom saniranja štete nastale u nevremenu 1. srpnja. Liječnička pomoć 67-godišnjaku je pružena u općoj županijskoj bolnici Vinkovci, gdje je utvrđeno da je teže ozlijeđen. O utvrđenim okolnostima izvješteno je nadležno državno odvjetništvo. A ništa ljepše vijesti ne pristižu niti s vukovarsko-srijemskih prometnica. U proteklih 24 sata zabilježeno je 5 prometnih nesreća. U 3 prometne nesreće nastupila je materijalna šteta, dok su u 2 prometne nesreće u Županji te u Vinkovcima 2 osobe ozlijeđene. U Županji 75-godišnjak koji je upravljao osobnim vozilom županjskih registracijskih oznaka, ulaskom u raskrižje nije propustio 39-godišnjak vozača motocikla, također županjskih registracijskih oznaka, a koji mu je nailazio s desne strane krećući se cestom iste važnosti. Uslijed udara vozač motocikla je pao na kolnik i pritom je teže ozlijeđen. Protiv 75-godišnjeg vozača osobnog automobila nadležnom državnom odvjetništvu biti će podnesena kaznena prijava za kazneno djelo izazivanje prometne nesreće u cestovnom prometu. U Vinkovcima je pak ozlijeđen 75-godišnji vozač mopeda koji dolaskom do raskrižja s kružnim tokom nije prilagodio brzinu kretanja vozila stanju i uvjetima na kolniku i gustoći prometa, te je pritisnuo obje ručice kočnica, prilikom čega je izgubio nadzor nad upravljačem mopeda i pao na kolnik. Vozač je prevezen u Opću županijsku bolnicu Vinkovci gdje je utvrđeno da je zadobio lakše tjelesne ozljede. Zbog počinjenog prekršaja kojim je uzrokovana prometna nesreća, vozač je prekršajno sankcioniran sukladno odredbama Zakona o sigurnosti prometa na cestama. Toliko u ovom izdanju Dnevnika. Podsjećamo još na vijesti dana.
Vlada je na današnjoj sjednici usvojila odluku o visini osnovice za obračun plaća državnih dužnosnika, koja će se povećati za 83,45%, dok će predsjednicima Republike, Vlade i Sabora plaća narasti za oko 70%. Kako je jučer i potvrđeno, nova školska godina po odluci Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih donosi kasniji početak nastave, ali i manji broj školskih praznika tijekom nastavne godine. Učenici složni, treba ih biti više. S obzirom da sam srednjoškolac, mislim da bi trebali biti duži malo, jer smo zaslužili više odmora. Vukovarska gradska vlast je ove godine osigurala novac u proračunu za bespovratna sredstva u poljoprivredi. Potpore je ostvarilo 49 poljoprivrednika kojima su danas uručeni ugovori. Iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske izvijestili su da je 67-godišnjak iz Gunje jučer pao s krovišta obiteljske kuće 45-godišnjakinje u Bošnjacima prilikom saniranja štete nastale u nedavnom nevremenu. Zadobio je teže ozljede. Dnevnik je gotov. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.